George Majerson, Heidegger, Habermas i mobitel. Naklada Jesenski i Turk, Zagreb, 2001. godine. Sadržaj. Dobro je što smo se čuli, mobiteli i njemački filozofi. Strana 7. Velika mobilizacija godine 2000. Komuniciranje je sjajna stvar. Strana 10. Doba komunikacije, univerzalni kontakt, strana 15. Što je to komunikacija? Ja i mi, strana 22. Zašto komunicirati? Kazivanje onoga što želite, strana 28. Tko komunicira? Sprava i glas, strana 30. Što komunicira? Poruka ili značenje, strana 38. Kada se komuniciranje dobro odvija? Ispravan odgovor, strana 44. Što naučava komunikacija, informacija i razumijevanje? Strana 51. Kakva je budućnost komuniciranja? Vrijednost ili novac? Strana 58. Dodatak, strana 67. Bilješke, stranica 73. I preporučujemo za daljnje čitanje 77. Dobro je što smo se čuli. Mobiteli i njemački filozofi. Ako želite držati korak s promijenjenim okolišem, s današnjom globalnom ekonomijom, potrebno vam je sredstvo za brzo komuniciranje, kaže Tanza Musa. BBC je nedavno zapitao nekog građanina Kameruna da objasni mobitelsko ludilo što je zarazilo tu zemlju. Odgovor je dvojak. Mobitel su praktični, od njih ima koristi. No osim te praktičnosti, mobitel je predmet koji najtočnije utjelovljuje duh promijenjenog okoliša. Želite li samom sebi dokazati da pripadate novom stoljeću, on je predmet što ga morate imati u rukama, osim kad se radi o modelu što vam čini ruke slobodne. Musin sjajni sažeti odgovor dovodi nas do velikog pitanja. Kako se nekada bezvezni telefon pretvorio u obavezno imajući mobitel? Na početku novog milenija svjedoci smo i mete sve prisutne kampanje širenja mobitela. Ova mobitelska propaganda izvanredna je po svojoj energiji, svojim sredstvima i svom kulturnom učinku. Ima je u klasičnim oglasima, ali i u bujici informacija lansiranih posredstvom različitih medija, na netu, posredstvom drugih proizvoda i prodajnih mjesta. Jedva možete pratiti neki sportski događaj, a da se logo neke od kompanija ne pojavljuje bilo na dresu natjecatelja, bilo kao obilježje sponzorstva na čitavim susretom. Promocija je dvostruka. Predmet joj je ponajprije čitava nova tehnologija, a onda vlastiti zaštitni znak. Ta dvostrukost vjerojatno dovodi propagandiste u zanimljivu dilemu. Možete li promicati svoju vlastitu robu ili naprosto novu tehnologiju? O mobitelskoj kompaniji se svašta može reći. Slike se kampanje mogu dekonstruirati kao i sve reklame. Pronaći ćete stereotipe i prikrivene ideologije. Ali u ovom postmodernom susretu namjeravam promatrati mobitelsku gužu s nešto neočekivanijeg stajališta. S tuđeg stajališta. Upriličit ćemo susret između ove nove mobitelne kulture i dvaju vodećih mislaca 20. stoljeća, Martina Heideggera i Jürgena Habermasa. U svojem velikom dijelu Bitak i vrijeme 1927. godine Heidegger je započeo jednu od najvažnijih rasprava o razgovoru u 20. stoljeću, ili točnije o govoru, rede. Njegove su ideje preuzeli, kritizirali i promicali u različitim pravcima mnogi evropski i američki mislioci, posebice njemački filozofi komunikacije, čiji je posljednji predstavnik Jürgen Habermas, njegova teorija komunikativnog djelovanja, 1981. godine. Obilježila je dva desetljeća rasprave o dijalogu i modernom društvu.
Poenta tog naznačenog susreta upravo je ideja komunikacije, budući da su se na svoje različite načine i 20 stoljetni filozofi i promotori mobitela u 21. stoljeću uvjereni kako mijenjaju značenje komuniciranja među ljudima. Što je postmoderno u tom susretu? Postmoderno, posebice u arhitekturi, često znači mješavinu starog i novog, futurističkog i arhaičkog stila. Naš susret s postmoderan u ovom arhitekturalnom smislu, stari mislioci susreću se s novim kulturnim čarobnjacima. Osim što kod takvog susreta frcaju iskre u perspektivi, kontrast i razotkriva neke značajne aspekte prekida između starih vijekova i novog stoljeća. Ni filozofe, ni propagandiste, mobitele ne zanima samo rutinska komunikacija, nego put u utopiju. Uza sve razlike, oba diskursa slažu se u tom da će moderna utopija biti idealna komunikacija. Velika mobilizacija godine 2000. Komuniciranje je sjajna stvar. Dakle, prijatelji moji, sjetite se starog postera Che Guevare što ste ga nekada imali u svojoj spavaćoj sobi. Ovo je ustanak naroda pomoću mobilne telefonije. Koliko mnogo značenja sadrži novi telefon? U jednom trenutku simbol je nove globalne ekonomije, a u sljedećem amblem nove revolucije. Čini se kako taj magični predmet može osloboditi moć skrivenu u običnom procesu komuniciranja. Magiju mobitela nekoliko se vozača kamiona i farmera pretvara u benzinsku blokadu Britanije koja se može mjeriti s onom iz Drugog svjetskog rata. Čak se i ovakvim vijestima nastavlja mobitelska kampanja pothranjivana za razliku od drugih stvari, protestima i štrajkovima jednako internetom i e-kupovinom. Nešto toliko prisutno kao što je kampanja mobitela jamačno zaslužuje vlastito ime, a citirani ulomak o barikadama sugerira riječ mobilizacija. Pored ratničkih konotacija, ova riječ ima i korisne odjeke globalizacije, obrasca novog stoljeća. Mobilizacija je način povezivanja onoga što Tanza Musa iz Kameruna kaže o novom telefonu i globalnoj ekonomiji i onoga što Leandra de Lisle piše o novim odmetnicima i njihovim suvremenim dimnim signalima. Što i tko se mobilizira u tim slikama i uvjeravanjima, u frazama i informacijama? Kao prvo, ma koliko to zvučalo očito, ono što se događa je mobilizacija starog telefona. Mobilizacija telefona zapravo nije tehnologijski proces, to je kulturološki proces. Problem nije u tome da se izumi stroj, nego sve nas navesti da ga usvojimo. Uvjeriti nas da nam je potreban. Mi smo naravno oni koje treba mobilizirati. Razmotrimo ukratko elemente mobilizacije. Klasičan slogan British Telecoma u prošlom stoljeću bio je "Dobro je razgovarati." To je doista premobilizacijski slogan. Od toga sada na nostalgičnog vremena nešto se radikalno dogodilo. Razgovor je još uvijek značajna tema u masi kulturološkog teksta što se plete oko mobitela. Ali u nešto informativnijoj prezentaciji sada pratimo vrtoglave slike o sveopćem razgovaranju, osjećaj koji možda zaista odgovara našem svakodnevnom iskustvu na početku mobilnog razdoblja. Umjesto konverzacije u starom stilu imamo multiplikaciju razgovora. Procjenjuje se kako je broj celularnih telefona u ovoj zemlji blizu 77 miliona, a više od 37.500 ljudi svaki dan potpisuje ugovor o bežičnoj telefoniji, a ti korisnici govore više nego ikada ranije. Na mreži je previše prometa. Istaknuo autor, New York Times, 19. kolovoza 2000. U ovom ćete ulomku naći ključne sastojnice nove mobilizacije. Počinje se s brojkama, propagiranje mobitela temelji se na brojkama i one su zaista zapanjujuće. Toliko i toliki ljudi sklapa ugovor u jednoj sekundi, toliko i toliko ljudi će biti na mobitelu idućeg tjedna, idućeg mjeseca, iduće godine. Drugo, postoji osjećaj nečeg što James Gleick naziva akceleracijom. Ne biste više mogli reći, dobro je razgovarati. Poruka mora biti prodornija, jača, nešto kao, komunikacija je super. Stari, dobro poznati telefon postao je dijelom nečeg drugog. Upravo to je poruka.
a u postojećem procesu dogodila se eksplozija energije, sjajna međusobna povezanost. Brža sestrična komunikacija gurnula je na stranu stari polagani razgovor. U ovoj primjeri čujete malu opomenu. Razgovor usporava promet, dolazi do komunikacijskog zagušenja. Implicira se kako će nam u budućnosti biti potreban neki bolji način komuniciranja. Sudbina mobitela je odvesti nas s onu stranu svijeta razgovora u neki drugi svijet gdje komunikacija znači nešto mnogo bogatije i mnogo brže. Telefon je predmet i tehnologija. Također dio je sustava ideja, čak i način promatranja svakodnevnog života. Telefon je postao sastavni dio pojma obitelji, intimnosti, hitnih slučajeva i rada. Poruka mobilizacije glasi: nema više starog telefona i nema više starog načina mišljenja. Možda vam se čini kao kako znate što je telefon, čemu služi, no suština jezičkog propagiranja mobitela jest pokazati nam kako još ne shvaćate svoj telefon. Ostajete zaraljubljeni u prošlom stoljeću sve dok vas ne dohvati mobilizacija. Razgovor je polaznična točka u shvaćanju predmeta novog stila, ali i razgovaranje ubrzo prestaje. Savršeno je primjeren za razgovaranje s ljudima, za primanje kratkih poruka, pregledavanje kratkih odsječaka filmova, održavanje videokonferencija dok ste u pokretu, čitanje novinskih naslova, istaknu autor. Oranž, izjava za tisak, 13. srpnja 2000. Da, naravno, mobitel je za razgovore, ali eto već se dodaje s ljudima znakovita fraza. Ne možete naprosto pretpostaviti da su na kraju ovog razgovora ljudi. Sada, razgovor je dio mreže korištenja i tu počinje redefiniranje telefona, a zajedno s njim je komunikacija među ljudima. I opet se pojavljuje strašan osjećaj umnožavanja. Ovaj put umnožavanje je funkcija vašeg telefona. Jest, dobro je razgovarati, ali pogledajte sve druge načine komuniciranja. Tako postaje mogući sljedeći savjet. Osoba koja je kraj vas, najvažnija je osoba za razgovor. Istaknu autor. Nokia, izjava za tisak, 12. srpnja 2000. Ovdje se vidi kako se u projektu mobilne telefonije koji ulazi u 21. stoljeće sam razgovor preoblikuje pa čak i nadilazi samog sebe. Razgovor je ime za stari smisao izravnog zajedništva s drugom osobom, izravnog dodira. Novi mobitelski mobilizatori vam govore kako nipošto nisu protiv tradicije, naprotiv. Istovremeno, međutim, postaje jasno kako se razgovor svačen u onom starom smislu našao u okruženju, te ga je opsjedaju nova značenja. U savjetu iz dobrog vladanja, što ga daje Nokia, jasno se vidi što se događa kada je savjet uopće potreban. Adresa takve opomene počinje bivati opsjednut drugim glasovima, drugim konkurentskim sustavima poruka. Filozof Heidegger složio bi se prema svemu sudeći s općim načelom Nokije. Posvetio je puno vremena ideji subitka i zaista je smatrao govorenje dijelom našeg načina da budemo s drugima. Za Heideggera je 1927. način da se bude čovjek proizlazio iz takvih trenutaka dodira. Čovjek se pokazuje kao biće koje govori. Heideggerova misao ne zaustavlja se naprosto na tome da je dobro razgovarati. U njegovoj filozofiji poruka bi u stvari glasila: ljudski je razgovarati. Za njega je razgovor temeljna aktivnost kojom ljudi izražavaju svoje iskustvo subitka s drugima. S Heideggerovog stajališta Nokin princip je temeljna istina, ali ima nečeg alarmantnog u potrebi da nekog posjećamo na to. Ovaj uvodni susret između Nokije i Heideggera sugerira i preklapanje i antitezu. Moglo bi se reći kako je došlo do onog što su filozofi tražili kada su toliko gnjavili s govorom i komunikacijom. Zar smo na pragu razdoblja kada će esencijalna vizija filozofije komunikacije postati dijelom naše svakodnevnice? Ili će se novo doba prenijeti komunikaciju na području o kojima u prošlom stoljeću nismo ni sanjali? Doba komunikacije, univerzalni kontakt. Jedan od ključnih iskaza njemačke filozofije komunikacije misao je Karla Jaspersa, izrečena uskoro nakon što je Heidegger predstavio svoje ideje o tome što je ljudsko. Za filozofijsku istinu sva su ljudska bića mogući drugi s kojim nam je zadano komunicirati.
Jaspers je pisao 1932. u predvečerje Hitlerovog dolaska na vlast. Za razliku od Heideggera bio je dosljedan antifašist. Polazeći ipak od Heideggerovih ideja o govorenju i bitku, daje nesvekidašnju vezu ljudskog usuda. Jaspers smatra kako smo dužni kao humana bića komunicirati sa svim drugim ljudima. Nema način da se ova dužnost ispuni, a nema način da se nađe neki kompromis. Ukoliko mislite da ste u podsjetu istine, ne možete izbjegavati obvezu komuniciranja. Zapravo, ako svoje ideje i vjerovanja shvaćate iole ozbiljno, to je vaša očita dužnost. Ova ideja izravno slijedi Heideggerovo shvaćanje govora i ljudskosti, ali očito usporali napredovanje. Mogli bismo se zapitati, nije li konačno nastupilo doba opće komunikacije? Ta kakva je ograničena sredstva komunikacije imao jadni ostarjeli Jaspers 1932. Pero, pisaći stroj, tisak i stari nepokretni telefon. U takvim predmodernim uvjetima s mnogo sreće stupili biste u vezu s nekoliko tisuća ljudi. Da se Karl Jaspers mogao prikopčati na Nokin website, ne bi li tamo našao prijeko potrebno ohrabrenje kako će njegova zadaća u budućnosti biti ispunjena. Pa zar čovječanstvo ne može konačno ostvariti ono što su priželjkivali stari filozofi, subitak na čitavoj planeti. Evo izbora iz arhiva Nokinih obavijesti za novinstvo u razdoblju od siječnja do srpnja 2000. 10. veljače, nova mreža u Tajlandu. 3. ožujka, nova tehnologija za japanske telekomunikacije. 29. ožujka, nova tehnologija za stanove u SAD-u. 4. travnja, mreža u Poljskoj. 5. travnja, ispitivanje tehnologije u Hong Kongu. 12. travnja, novo priznanje na Novom Zelandu. 12. travnja, nove mreže u Njemačkoj. 5. svibnja, nova zajednička poduzeća na otvorenju mađarskih i finskih dužnosnici. 8. svibnja, partnerstvo u Izraelu. 11. svibnja, WAP, Wireless Application Protocol, tehnologija koja mobitel omogućuje pregledavanje mreže u Velikoj Britaniji. 11. svibnja, složeni testovi u Australiji. 15. svibnja, predujam za mrežu marokanskih telekomunikacija. 18. svibnja, komercijalna mreža u Norveškoj. 22. svibnja, mreže na Tajvanu. 26. svibnja, mreža za Boliviju. 6. lipnja, novi digitalni terminal za azijsko tržište. 8. lipnja, rješenje za WAP u Ukrajini. 14. lipnja, novi sustav u Grčkoj. 16. lipnja, WAP mreže u Kini, 26. lipnja, mreža za Finsku, 26. lipnja, testiranje nove tehnologije u Singapuru, 5. srpnja, oprema za Estoniju, 5. srpnja, mreža u Danskoj, 7. srpnja, nova baza podataka za Filipine, 10. srpnja, mreža za Austriju, 11. srpnja, broadband access za Francusku, 14. srpnja, supply solution u Belgiji. Ovakva lista jezgra je mobilizacije, osjećaju se veliki razmjeri i ubrzavanje koraka. Ona najavljuje dolazak vremena kada će mobilizacija zamijeniti globalizaciju, poput amblema na zastavi. Sada su doista sva humana bića, mogući drugi, pa se čini da doista možemo obaviti svoju moralnu zadaću i komunicirati s njima, sa svakim od njih. Mreža za mrežom, gotovo da vidimo kako se zemaljska kugla prekriva tananim tkanjem upletenih očica. S pozicije mobitela komunikacija je na samom pragu posvemašnje univerzalnosti. To bismo motrište mogli nazvati univerzalnom komunikacijom, a radi se o filozofiji implicitnoj cjelokupnoj mobilizaciji. Naravno, ta filozofija u skladu s drugim zbivanjima našeg vremena, razvojem ekonomije, što ga nazivamo globalizacijom, ipak sve to zvuči kao trijumf principa komunikacije kakvog su zamišljali Jaspers i Heidegger u 20. i 30. godinama 20. stoljeća. Možda se čini neobičnim što o reklamama za mobitele pripisujemo filozofiju, no radi se o nečemu što nadilazi obične, dobro poznate reklamne kampanje, iako je naravno i to reklamna kampanja. Vizija povezuje službena izvješća, stajališta stručnjaka, oglase i slogane. Izbor iz različitih medija institucija pokazuje kako se to predviđanje očituje. Ovdje u birokratskom jeziku.
Njihova je upotreba naglo porasla u posljednjih desetih godina i za mnogi oni su sada bitni dio proizvodnje, prodaje društva. Samo u vrijeme Božića 1999. u Velikoj Britaniji je prodano više od 4 miliona mobitela, a danas, travnja 2000. cirkulira oko 25 miliona mobitela. To je gotovo po jedan telefon na dvoje ljudi. Izvješće Stewart, izvješće neovisne skupine eksperta o mobilnoj telefoniji svibnja 2000. Ovo zvuči doista staloženo, pa ipak pokazuje onu istu komunikacijsku euforiju kao i na komercijalnim web stranicama. Isti osjećaj akceleracije i općeg poleta. Kako će čovječanstvo u novo doba pronaći samo sebe? Evo citata iz britanskih dnevnih novina. U elektronskoj formi vizija je formulirana ovako. Juče su se pojavili dokazi nezasitne britanske potrebe za tehnologijom mobilnih telefona. Objavljene su brojke više od polovice stanovništva ima mobitel. Rezultat posljednjeg kvartala pokazuje kako operatori mreža imaju više od 30 milijuna pretplatnika. Pola Britanije na mobitelu. www.guardianlimitedq.q.uk 6. srpnja 2000. Ovdje je ključna rečenica. Više od polovice stanovništva, što se dogodilo s ostalima? Kao da im nije uspjela nametnuti svoju prisutnost u svijetu. Evo i televizijske verzije. Vjeruje se kako je 3,5 miliona ljudi kupilo mobitele u razdoblju od travnja do lipnja, što je 85% više prema istom razdoblju prošle godine. A evo i prestižnih novina iz SAD-a. Prema podacima grupe ARC, londonskom consulting poduzeća, oko 100 miliona od 500 milijuna mobitela koliko ih je širom svijeta do kraja će godine imati pristup internetu. Za 3 godine, kaže ARC, oko 300 milijuna od 900 milijuna mobitela bit će spremno za internet. Druge procjene u ovoj industriji govore kako će za 5 godina čak 500 milijuna ljudi po čitavom svijetu, jedan od svakih 12 ljudi, imati telefone ili druge naprave za bežični pristup internetu. New York Times, 10. srpnja 2000. Ovaj posljednji citat dodaje mnoge ključnih sastavnica koje mobilizaciju čine posebnom i različitom. Ne povezuju se samo ljudi, već i tehnologije, sustavi. I doista, zar umnožavanjem weba i mobitela ne dobijamo univerzalnu povezanost? Nije li to sudbina komunikacije kako su anticipirali stari njemački filozofi? Uza svu primamljivost ovih veza, njemačkih filozofi vjerojatno ne bi prihvatili mobilizaciju bez obzira na izvanredno isticanje komunikacije kao temeljne ljudske djelatnosti. U preostalim odjeljcima razmotrit ćemo ključne sastavnice mobilnog nadzora o komunikaciji te ih usporediti s njihovim filozofskim ekvivalentima. Rezultat je istinski, bliski susret te isto tako upečatljiv kulturološki kontrast. Što je to komunikacija? Ja i mi. Čitav se koncept komunikacije mijenja. Oranč izvještaj za novinstvo s 13. srpnja 2000. Razmotrimo ponajprije mobiliziranje komunikacije. Počnemo s premisom koja povezuje kompaniju za mobitele s modernom filozofijom. Komunikacija je opći pojam. Postoje različite verzije tog pojma, a kampanja je zasnovana na ideji kako je moguće promijeniti cijeli smisao pojma komunikacije. Same po sebi. No, odredimo taj novi pojam komunikacije koju je kompanija usvojila i prihvatila. Danas u SAD-u bežični telefoni pružaju jednom od troje ljudi ili više od 94 milijuna ljudi slobodu komuniciranja, kada god to zažele i gdje god to zažele. Nokia obavije za novinstvo 12. srpnja 2000. Dvije su ključne postavke. Prvo, nevjerojatni omjeri međusobne povezanosti, te drugo, suprotno tom, ideja individualne slobode. Moći komunicirati temeljni je aspekt slobode. Štoviše, činjenica komuniciranja je ključno obilježje toga da smo slobodni. Čitavo sazvuće posebnog mobitelskog pojma uspostavlja se ponavljanjem onoga zažele. Mobiliziranoj verziji komunikacija se odnosi upravo na ozbiljne individualne žudnje, želje. To da smo slobodni komunicirati jest aspekt mogućnosti da dobijemo što je više moguće onog što želimo. To se može formulirati na drugi način, uz drugačije ideje nego što je ideja slobode.
nova mobilizirana tehnologija. Treba vam pomoći da zadobijete kontrolu nad načinom kojim komunicirate. Orange Way, www.orange.co.uk, 18. srpnja 2000. U svojoj biti pojam mobilnosti je pojam zadobivanja kontrole. Kontrole koji ima odvojena, određena individua. To je temelj mobiliziranja pojma komunikacije. Komunikacija je djelatnost koju je na sebe preuzela individua. Djelatnost koju ujedno ta individua nastoji kontrolirati. A kontrolirati komunikaciju znači postati gospodarem same tehnologije. Nova telefonska naprava doslovno postaje vašim osobnim komunikacijskim centrom. Udarna misao je osobni centar. To je temeljni princip mobilizacije komunikacije. Komunikacija je u biti samotnički čin. Vi imate svoj vlastiti komunikacijski centar. Dolazimo do glavnog saopćenja koji utjelovljuje osnovnu praksu mobilizacije. Komunikacija funkcionira najbolje kada je upletena samo jedna osoba. Postmoderni paradoks. S jedne strane imamo jezik omjera i dometa, s druge nastojanje izdvojene individue. Taj paradoks stvara atmosferu mobilizacije. Bezbroj izbrojivih osoba ide individualno za svojim željama, a ipak su neznajući uhvaćene u ogroman sustav. Okrenimo se sada u usporenom svijetu njemačkih filozofa kada oni nastoje redefinirati koncept komuniciranja. Kontrast je dirljiv pa potresan. Evo Heideggera. Govor koji se izjašnjava je saopćenje. Tendencija njegovog bitka cilja na to da slušajuće dovede u sudioništvo pri dokučenom bitku kod onoga o čemu se govori. U pokušaju da odredi pojam komunikacije, izlaganje se kreće veoma polagano, s današnje komuniciranje toliko jako ubrzano. Komunikacija počinje od govora, od jezika samo koji ima svoj vlastiti život. Taj jezik traži svoj izraz i kada ljudi dođu do toga izražaja, imamo istinsku komunikaciju. Heideggerovo je mišljenje stoga druga krajnost, suprotstavljena mobilizacijskom svjetonazoru. U Heideggerovom pristupu komunikacije se ne pojavljuje u terminima individualnog govornika koji želi kontrolu. Ako se u njegovoj definiciji uopće pojavljuje neka ključna individua, ona je slušatelj, a nipošto govornik. Komunikacija je vezana uz slušateljevo razumijevanje, a ono što Heidegger misli jest da bi slušatelj morao imati iskustvo o raspravljanom predmetu koji bi zapravo vodilo do zajedništva s govornikom. Pokušaj preuzimanja kontrole bilo bi nasilje prave prirode istinske komunikacije. A ideja osobnog komunikacijskog centra bila bi u sebi duboko proturječna. Tako bi bilo i naglašavanje brojnosti. Bit komunikacije je osobni kontakt. Heideggerova se ideja razvila u Habermasov pojam komunikacijskog djelovanja. I ovdje uočavamo kontrast prema mobilizacijskog komuniciranja. Komunikacijsko djelovanje očito nije jedna osoba koja ozbiljuje svoje namjere. Za Habermasa ključ istinske komunikacije jest razumijevanje. Njegovo komunikacijsko djelovanje jest upotreba jezika s namjerom postizanja razumijevanja. Komunikacijsko djelovanje je zajedničko djelovanje. Postizanje razumijevanja smatra se procesom postizanja sporazuma između subjekta koji govore i djeluju. Takva komunikacija se događa samo onda kada postoji proces pomoću kojeg ljudi postižu razumijevanje nečega. Habermas naglašava razliku spram onoga što nazivlje instrumentalnim djelovanjem ili strategijom koja je potpuno zaokupljena osobnom kontrolom i ispunjavanjem osobnih ciljeva. Usamljenost na uspjeh za razliku od usmjerenosti na postizanje razumijevanja određuju tipove strategijskog odnosa komunikativnog djelovanja. Kada bi mobilizacija postigla svoj cilj, ogledni primjer komunikacije ne bi bilo dvoje ljudi, bila bi to jedna osoba smještena u kontekst milijuna drugih odvojenih ljudi. Dakako, komuniciranje između dvoje ljudi ne bi bilo zapriječavano, no bilo bi sekundarno. A u filozofskoj tradiciji središnja je zamisao kontakt između dvoje ljudi ili djelovanje u maloj skupini.
Problem, dakle, nije u tomu da li takav filozof može ili treba koristiti mobitel. Zašto ne? Radi se o tome kako definirati sam način komuniciranja. Stajališta filozofa, kampanja mobilne telefonije zasnovana je na paradoksu koji je jednako tajnovit kao misticizam, a mnogo manje je privlačan. I za Heideggera i za Habermasa bi bilo mnogo lakše da zamisle zvuk jedne ruke koja plješće nego jednu osobu koja komunicira, a to je samo srce koncepta mobitela. Zašto komunicirati? Kazivanje onoga što želite. Mobilizacija je suvisli pristup ne samo prodaji neke naprave, nego i načinu življenja. U njoj su odgovori na sva velika pitanja o komuniciranju što su zaokupila filozofe. Naprimjer, zašto ljudi komuniciraju? U mobitelskom svjetonazoru moguće je samo jedno prihvatljivo objašnjenje. Princip želje. To ne znači da ljudi žele komunicirati. To je jedna od najneobičnijih stvari u vezi mobitelskom vizijom. Ljudi komuniciraju kako bi zadovoljili druge potrebe. Mobitel je ključ za opće zadovoljavanje vaših želja. Iz toga slijede neobične slike nove svakidašnjice. Mega napredna komunikacijska naprava postaće malešna poput naušnice. Doće do toga da ćete naprosto reći što želite, kad god to zaželite i gdje god to zaželite. Evo ključne definicije. Komunicirate kako biste rekli što želite. To ne znači ono što želite reći, znači ono što želite imati. Šetate ulicom nekoliko blokova udaljene od vašeg najomiljenijeg Starbucksa, izvučete vaš mobitel s priključkom na mrežu, dobijete Starbucks meni, pricnete na espresso i espresso je na putu. Niste samo naručili, već ujedno i platili, te ga samo valja popiti. Habermas, nastavljajući u Heideggerovom duhu, ima drugačiji, sasvim različit stav u odnosu između želje i komunikacije. I opet je važna razlika u teksturi. On svoje argumente razvija polako, korak po korak. Pa ipak se radi o tome da kažete što želite. Mi čak nazivljemo nekog nacionalnim ako obznanjuje svoju želju ili namjeru, izražava neki osjećaj ili raspoloženje, a onda bude sposoban nam pomiri kritike s obzirom na pokazano iskustvo izvodeći praktične konsekvencije i ponašajući se i nadalje dosljedno. Prema Habermasu ne komuniciramo kako bismo zadovoljili neku želju, već upravo kako bismo obznanili svoju želju ili namjeru. Nije nam cilj zadovoljiti želju govorenja, nego ju objelodaniti. Onda drugi mogu odgovoriti, to je ono što se predlaže. Mogu odlučiti, reagirati, pomoći, ometati. Komuniciranje znači nastojanje da drugi shvate naše želje, a ne trenutno zadovoljenje same želje. Možda ćete reći da je to neposredan način odlučivanja o tome što želite u Starbucksu. No tako nešto poput odlučivanja što želim u Starbucksu za Habermasa i nije oblikovani primjer ljudske komunikacije. On želi naglasiti kako je u takvoj prilici bitna priroda komuniciranja jedva prisutna. Čitava Habermasova filozofija komunikacije izvodi se iz razlikovanja djelovanja s nekom svrhom i želje za komuniciranje. Dakako, često upotrebljavamo riječi kako bismo zadovoljili neku želju, no to za Habermasa nije istinska komunikacija. Mi zbiljski komuniciramo samo onda kad nam je stalo do toga da nas netko razumije. U viziji mobilne telefonije imamo milijune atoma koji idu za nekim svojim ciljevima, ostvarajući bežični dodir snagom mreže. U verziji filozofa imamo polagani, razgovjetni razgovor u kojem sudionici traže dublji kontakt. Tko komunicira? Sprava i glas. Tek ćemo vidjeti koliko mobilizacijski pristup zaista može biti radikalan. Mobilizacijska kampanja daje nekoliko iznenađujućih odgovora na osnovno pitanje, tko komunicira? Medijske znanosti već dugo govore da je medij poruka koja se radi u modernoj komunikaciji. No što je s telefonom? Evo jednog odgovora na pitanje, tko komunicira? Sprave. Model koji će održavati komunikaciju između neživih predmeta, koji će ubirati pristojbe za posebne usluge kao i za konvencionalni promet glasova i podataka.
Kampanija predlaže nove cijene usluga, ali dio prijedloga je redefiniranje prirode same komunikacije i to na krajnje neobičan način. Možda ste pomisliti da je značenje neživog točnije ne biti u stanju komunicirati ili primati komunikacije. No kazivanje je naglašeno i namjerno iskorištava paradoksalni učinak s retoričke svrhe. Nisu samo predmeti, nego i neživi, pa ipak će ti predmeti sprave za komuniciranje i njihov sustav biti prihvaćeni kao djelatni komunikatori. Što onda znači proces komuniciranja? Za one tradicionalne sklonosti dodana je dirljiva bilješka o konvencionalnom glasu kao drugom mogućem mediju. No i tako glas je vezan uz podatke i topi se u prometu cjeline sustava. Ukratko, to je jezik u kojem komunikacija nema ljudskih posrednika. To je naprosto protok poruke što ga se registrira s obzirom na troškove. U sustav se uključujete kako biste ostvarili neke individualne želje ili namjere i to je priroda vaše individualne participacije. Od tuda pa nadalje individualno je djelovanje gurnuto u stranu samim protokom prometa u sustavu. Jedan drugi sličan plan govori o ubrzavanju konvergencije svih komunikacijskih sprava. Sprave konvergiraju i postaće sve usuglašenije, sve osposobljenije da čitaju uzajamne poruke. Posve je jasno da tu ima mnogo praktične koristi. Ja ne zastupam ludističko neprijateljstvo spram same tehnologije, no mislim da je važno primijetiti kako je to veoma snažna kampanja mijenja pojam komuniciranja, kako se revolucija događa s obzirom na temeljnu ideju 20. stoljeća. Vratimo se dakle starom stoljeću i pogledajmo kako su se filozofi borili za svoju revoluciju u pojmu komunikacije. Habermas je shvatio da ima mnogo načina koji moderno društvo mora biti ekonomično u komuniciranju. Na kraju krajeva, njegova vlastita teorija, poput Heideggerove, sadrži duboku svijest o tomu koliko toga ovisi o nepatvorenoj ljudskoj komunikaciji. Alternativni način organiziranja ljudi Habermas naziva sustavima. Sustav je svaki način povezivanja ljudi, pronalaženja kroz proces dolaženja do sporazuma, to jest do komuniciranja. Mnogi ljudski dogovori moraju se obaviti u sustavu, a ne u izvornoj komunikaciji. Neki od tih sustava su toliko temeljni kao što je to sam novac ili birokratski postupci ili moć kao takva. Nadomjesni mehanizmi pojavljaju se u obliku komunikacijskih medija, te oni bilo zagušavaju, bilo nadomještaju uzajamno razumijevanje u jeziku. Nijedno društvo ne može funkcionirati uz neprestani pa ni razmjena dugotrajnih dijaloga. Sustav socijalnog osiguranja ili školstva ne mogu djelovati na takav način. Mnogi se dogovori ostvaruju substitucionalno, bez dijaloga, pomoću pravila, novcem ili statusom, cirkulacijom neosobnih poruka. To su nadomjesni mehanizmi, a u zdravom društvu poslužilo bi za stvaranje prostora izvorne komunikacije. Kada bi komunikacija morala nositi težinu svih dogovora, urušila bi se naprosto pod tim pritiskom. Habermas je međutim vidio nadolazeću opasnost. Ne stari 20-stoljetni način filozofije to je opasnosti definirao kao gubitak ljudske srži i dijelova naših života. Razdvajanje sustava svijeta i života. Time je htio reći da će sustavi sve više i više krenuti vlastitim putem. Svijet života je zajednički osjećaj značenja ljudskih dijela i iskustava, bez kojeg će se individua nasukati, morati u izoliranost tražiti ljudsko značenje vlastitog života. Ako bi se sustavi odvojili od svjetova života, sve veći bi se dijelovi našeg života odvijali prema obrascima koji nemaju ljudsko značenje. Izvršavali bismo zadaće, a ne bismo stjecali iskustva. I svatko od nas bi živio sam. Institucije i procedure našeg društva sve više bi se činile tuđima našoj ljudskosti. Vrijeme bismo provodili sljedeći pravila prije nego što bismo bili zaokupljeni istinskim dijalogom i vidjeli bismo kako se ona područja našeg života koja bi trebalo ovisiti o dijalogu uređuju kao da su recimo dio sustava socijalnog osiguranja ili birokracije. Kako sustavi moraju upravljati sve većim i većim područjima, onda dolazi do toga da postaju sve složeniji. Što mediji sve više preuzimaju oblikovanje konsenzusa u jeziku, to mreža medijski upravlja interakcije postaje kompleksnija.
što ljudi više prepuštaju svoje živote, pa čak i obitelj, novcu ili pravilima igara, moći unutar radnog mjesta, sve manje i manje života se propituje pomoću dijaloga kojim želimo da nas drugi razumiju i da mi razumijemo njih. Uvjeren sam kako će većina ljudi koji su imali stalna zaposlenja koncem 20. stoljeća u ovaj scenarij odlično shvatiti. Sasvim je iznimno kako je to dosta točna slika života na univerzitetima Velike Britanije tog razdoblja, a vrijedi za mnoge koji su radili u zdravstvu i drugim socijalnim institucijama. Gdje se nekada događala komunikacija, sada se pojavljuju sustavi. Povećanje kompleksnosti sustava nameće sustavne imperative koji nadolazi kapacitet svijeta života. Ovo je Habermasov način da nam kaže kako ćemo sve više i više djelovati kao da nemamo slobodu suđenja, raspravljanja, pa čak ni mišljenja. Osjećat ćemo se kao da nemamo izbora. Bez komuniciranja nema istinskog osjećaja slobodnog izbora. Sustav će razumijevanje stjerati u kutke života i zamijeniti ga procedurama koje valja primjenjivati. Razumijem se ponašanjem tada smatrati naprosto ono što odgovara tim pravilima ili očekivanjima, tim imperativima. Komunikativni dijalog omogućuje alternative koje se mogu ispuniti. Sustavi brišu alternative nadomještajući ih zahtjevima. Retorika mobilizacije odbacila bi Habermasove pažljive i proživljene distinkcije. Razlikovanje sustava i komunikacije danas se čini neobičnim, zastarjelim izvorom nostalgije za izgubljenim razdobljem dokone neučinkovitosti. Ono što je u Habermasovim predviđanjima prinuda, mobilizatori nam nude kao oslobađanje. Sada će sustav komunicirati umjesto nas. Jedino što nam je činiti jest zapisati svoju želju što prije. Nakon toga poruke će letjeti amo tamo bez potrebe našeg osobnog angažmana i to će tada biti središnje značenje komuniciranja. Drugim riječima, u razdoblju potpune mobilizacije komunikacija bi se odnosila u prvom redu na protok kroz sustav. Glasovu i tomu slično bili bi naprosto manji dio tog protoka. Rezultat sa stajališta filozofa jest preuzimanje pojma komunikacije od strane suprotnog pojma sustava. Vrijedi se vratiti Habermasu i vidjeti koliko ozbiljno shvaća takav razvitak. Već za kraj 20. stoljeća ustvrđuje opsežno odvajanje integracije sustava od integracije društva. Integracija je povezivanje u skupni ili čak cijelom društvu. Habermas suprotstavlja integraciju u sustavu gdje su ljudi slijepljeni procedurama i pravilima. Društvenu integraciju u kojoj ljudi ostaju zajedno zbog uzajamnog razumijevanja na kojemu stalno nastoje. Heidegger bi, bez obzira na razlike među integracijama, shvatio Habermasovu strepnju zbog integracije u sustavu. U modernom životu sve više veza među ljudima ostvaruje se unutar sustava. Mjesta i vremena, uloge i izgledi pripadaju nam na način različitog dijaloga. Sam proces ispitivanja na univerzitetima, primjerice, pomiče se od stare tradicije usmenog ispita prema kodiranim programima procjenjivanja na osnovi testova. Ali još važnije, u pitanju je i demokracija. Za neko društvo nije nevažno pitanje da li i u kojoj mjeri se oblici društvene integracije koji ovise o konsenzusu potiskuju ili namještaju anonimnim oblicima sustava integrativnog povezivanja. Jezik je složen, te se argumenti tek s mukom mogu slijediti, no Habermas nije nerazgovjetan tek jer mu se tako prohtjeva. On nastoji možda ne sasvim uspješno biti što precizniji u vezi s temeljnom razlikom između dvije vrsta društvene organizacije. On čak priča priču kako sustavi preuzimaju ulogu podruštvljavanja, a komunikacija se namjerno potiskuje. Ako je u pravu, budućnosti bi ljudi surađivali tako da svatko od njih neovisno udovoljava zahtjevima sustava. U pravom komunikativnom društvu oni bi postigli istinski sporazum. Konsenzus. No, u mobitelskom konceptu komunikacije nema razlike između sustava i društva, između uniformiranih procedura i istinske izvorne suglasnosti. Ovo je jezgra problema, je li komunikacija naprosto jedna od funkcija sustava ili se radi o ljudskoj potrazi za razumijevanje. Ukoliko mobitelska koncepcija komunikacije postane normom, takva će vrsta pitanja djelovati nostalgično, kao ostatak ranijeg razdoblja.
da zar se i danas ne doima barem malčice zastarjelo, malčice sentimentalno? Što komunicira? Poruka ili značenje? Već smo se dotakli sljedećeg presudnog aspekta mobilne redefinicije komuniciranja. Netko komunicira, onda se i nešto komunicira. I ovdje se u razlici spram filozofa pokazuje koliko je novi model radikalan. U retorici mobilizacije pojam razmjena odgurnije u stranu pojam dijalog. Mislim kako nije slučajno te se razmjena češće susreće kao financijski termin. Govori se o razmjeni psovki itd. Ali to je nešto drugo nego kada se razmjena uzima kao središnji opis procesa ljudskog komuniciranja. Što se to zapravo razmjenjuje? Odgovor je gotovo uvijek poruka. Evo zapanjujućeg primjera svečano istaknutog u New York Timesu iz svakidašnjeg života visokog službenika telefonske kompanije. Veći dio prošlog četvrtka proveo je na sastanku. Za to vrijeme, rekao je, razmijenio sam više od 20 poruka sa svojim asistentom, koji je radio u drugom dijelu zgrade, potvrđujući neke obveze i odgovarajući na pitanja. Većina drugih prisutnih na sastanku također je dobivala i slala poruke. New York Times, 14. ožujka 2000. Možda bi ovo i moglo proći kao nešto prenaglašen izvještaj o nekoj iznimnoj osobi i njezinom radu, ali ne radi se o tome. Ovo je prototip za život svih nas, naročito za naš radni vijek. Svi ćemo živjeti usred plimnog vala poruka, dolazećih i odlazećih, koje će često naše komunikacijske sprave registrirati same. Evo osebujnog stupnja suprotnosti s kojeg se nastoji mobilizacijski pogled na svijet. Na jednoj strani imamo krajnje individualistički pogled, gotovo bismo ga mogli nazvati atomistički. Nema istinskog okupljanja. Mjesto toga postoje samo izolirane osobe, svaka u svom vlastitom svijetu, osobe koje povremeno kontaktiraju isključivo funkcionalne svrhe. S druge strane, tu je sustav poruka, a na toj razini uopće nema ljudskih djelatnika, jer su nadiđeni živahnim bujanjem saopćenja koja se udostručuju, mnogostručuju kao da imaju vlastiti život. Mjesto grupe, na jednoj razini samo individua, a na drugoj samo čisti sustav koji samog sebe što efikasnije servisira. Model razmjene se brzo širi. Pokretne će sprave igrati veliku ulogu u budućnosti računalne informatičke razmjene. Vidimo kako se umjesto telefona govori o spravi, što je sve tipičnije. Učinak je ukrštavanje, komunikacija je razmjena, a razmjena se odnosi na informacije, što je vid procesiranja podataka. Tako je pravi primjer čina komuniciranja razmjena između sprava, uključujući prolaz informacijskog sadržaja. Evo ekstremnog slučaja razmjenske komunikacije. Kada su granatiranje i paljba prestali, poslali su rafal oštrih uvreda snagama Manile preko mobitela. Dopisivanje. Da, dopisivanje kao razmjena kratkih tipkanih poruka preko mobitela. New York Times, 5. srpnja 2000. Sam članak je istina blago satiričan. Ono što je zanimljivo je stalna upotreba riječi razmjena, što je zanimljivije od naglaska na dopisivanje. Može se naravno govoriti o razmjeni vatre, a to doista otvara nove puteve u komunikacijskom modelu razmjene. Sara postaje osobno, kaže osjetnik u bezbroj trilera. Komuniciranje bi moglo postati osobnim ratom, a poruke bi bile, da parafraziramo Hobbesa, gadne, brutalne i štedljive. Pitanje je, dakle, što se događa sa stanovitim značajnim riječima, slikama, idejama? Nešto sasvim drugačije od onog što bi se dogodilo da su na to utjecali filozofi. Posebno je Habermasovo predviđanje u oštrom kontrastu s idejom komunikacije kao razmjene poruka. S njegovog stajališta nedostaju presudne sastavnice. Najvažnija je razumijevanje. Kao što smo vidjeli, ono naglašava da komunikacija mora služiti tomu da se u jeziku posugne razumijevanje. Upotrebna sintagma u jeziku u ovoj rečenici usmjerava našu pažnju na drugu temeljnu ideju o komunikaciji. Da bi se u jeziku moglo postići razumijevanje, mora nam biti zajedničko još nešto, a to je značenje. Za Habermasa je komuniciranje zaokupljeno značenjima u nadi da ćemo doći do zajedničkog razumijevanja svijeta. Poruke su nešto sasvim različito od značenja.
najboljem slučaju mogli bismo reći da je poruka veoma suženi model značenja, jednodimenzionalna verzija značenja. Habermasovna filozofija omogućuje vrlo jasno razdvajanje između poruka i punog značenja iskaza. A racionalnost onih koji učestvuju u komunikativnoj praksi određena je time bili mogli, ako je potrebno, u odgovarajućim okolnostima dati razloge za svoje iskaze. Racionalnost je Habermasov izraz za potencijal što ga ljudi imaju za akciju i govor na načine za koje mogu navesti razloge. Iskazi imaju stoga značenje u onoj mjeri u kojoj govornik može navesti razloge za njih. To zvuči malo suhoparno, ali razlozi ne moraju biti suhoparni. Rekao sam to jer sam htio posredovati osjećaj, argumente za iskustvo o oživjeti atmosferu kada. Poruka je zapravo iskaz bez takvih razloga. Ima svrhu, a ne razloge. Poruka je kada želim da netko dođe u podne u moj ured. Naravno, i takve su nam poruke potrebne i one imaju mjesto u Habermasovoj šemi. No kada bi takve poruke određivale glavnu struju komuniciranja, to bi isključivalo većinu mogućnosti ljudskog izražavanja. Bio bi to crno-bijeli univerzum. Habermas postavlja oštru granicu između zapovijesti i komuniciranja punog značenja. Zapovijesti imaju svoje mjesto, no kada bi neko društvo krenulo u organiziranje načina vladavine pomoću uputa, izgubilo bi povezano s dobrim razlozima. Kao što u imperativima, potencijal za obvezujuću i povezujuću moć dobrih razloga, potencijal koji uvijek postoji u lingvističkoj komunikaciji, ostaje neiskorišten. Prema Habermasu, društvo koje bi svoje poslove sređivalo razmjenom 20 ili 30 poruka na sat, uskoro bi zaboravilo što sve sadrži iskaz punog značenja, što se sve može reći, kako to reći. Tako bi društvo bilo patološko. Takve komunikacijske patologije mogu se shvatiti kao rezultat brkanja postupka usmjerenih na postizanje razumijevanja i postupka usmjerenih na postizanje uspjeha. U svijetu s 30 poruka na sat, cilj je uspjeh. Kaže što je moguće manje kako bi osigurao da ono što želiš dobiješ što brže. Što je u nekim okolnostima posve u redu, no kada bi čitavo društvo to smatralo vrhuncem dobrog komuniciranja, ono bi prema Habermasovom mišljenju izgubilo dodir s dubljim smislom komuniciranja koje je igralo temeljnu ulogu u dosadašnjem ljudskom razvitku. Kada se komuniciranje dobro odvija? Ispravan odgovor. I tako dolazimo do pitanja dobrog komuniciranja. Model komuniciranja nisu nikada neutralni. Svaki od njih implicira idealan scenarij. Odnos koncepta mobilne telefonije 21. stoljeća i filozofijskog pojma 20. stoljeća prema tom pitanju veoma je čudan. Poklapaju se u jednome, u ideji odgovora. U oba pristupa dobro komuniciranje znači izazivanje odgovora na koji onda opet slijedi vaša reakcija. Ali to je podudaranje varljivo te skriva duboki konflikt, možda najdublji od svih. U mobilnoj komunikaciji ideal predstavlja najbrži mogući put do najrazvijenijeg odgovora. Promaknuti bežično komuniciranje dalje od dvodimenzionalnih glasova je činjenica u postizanju inteligentnog, interaktivnog odgovora na zahtjeve individualnog potrošača. Orange izvještaj za novinstvo 13. srpnja 2000. Ključne su riječi smislom bogate, inteligentno, interaktivno, ali potonja riječ otkriva o čemu se radi. To je model interaktivnosti u vidu virtualne zbilje. Riječ odgovor kao da sigurira ljudski element, no u idealnom scenariju postoji samo jedno ljudsko biće. Odgovor dolazi iz samog sustava, a ne od druge osobe. Ovdje se spajaju proturječni elementi mobilnog modela. Imate osobu koja nešto želi, koja kontaktira sustav da bi tu želju zadovoljila. S svoje strane sustav se ponaša kao da je isto ljudski djelatnik, jedino što je efikasniji i inteligentniji. Zamislite da ulazite u Bloomingdale i naprosto kažete: ovo bih kupila, hvala vam. A neki glas odgovara: to je $220. Potvrđujete li kupovinu? A vi onda kažete: da, potvrđujem. Stroj kaže: hvala vam, želim vam ugodan dan, a vi odlazite kroz vrata sa svojim kupovinom. Ključna je rečenica: neki glas odgovara. To je idealni moment,
No kakav glas i kakav odgovor? I kod Habermasa su interakcije i odgovor važne stavke, ali na drugačiji način. Ovdje on doista promatra svaki na dugi rok počinjujući izmaglicama evolucije i primjenjujući svoje teorije na ponašanje bića kao što su psi, pa čak i jednostavniji organizmi. Prema toj teoriji, komunikacija se razvila iz veoma jednostavnih interakcija u kojima prvi put dolazi do odgovora. Interakcija se uspostavlja na takav način da početak pokreta jednog organizma postaje stimulus koji izaziva odgovor od strane drugog. Dva organizma, pretpostavljamo da su pripadnici iste vrste, promatraju jedan drugog. Jedan se pokrene, a drugi odgovara. Habermas smatra da samo na najprimitivnijim stupnjima evolucije odgovor mehanički slijedi iz izvornog pokreta, bez ičeg što bi nalekovalo na razumijevanje. Drugim riječima, razumijevanje počinje dosta nisko na evolucijskoj ljestvici u trenutku kada odgovor postavlja bilo kako procesiranje izvornog pokreta. Ono što evolucija dodaje jest razumijevanje, najprije drugog, pa onda samog sebe. U prednosti su oni sudionici koji su naučili ne samo tumačiti geste drugih u svjetlu vlastitih instinktivnih reakcija, nego čak i razumjeti značenje svojih vlastitih gesta u svjetlu očekivanog odgovora. Evolucija daje prednost onim organizmima koji odgovaraju s razumijevanjem. Njihov odgovor proizlazi iz osjećaja za značenje vlastitih i tuđih gesta. Habermas očito govori o predverbalnim gestama u svijetu smo majmuna, možda čak ili pasa, ptica, na grani ili guštera koji se sunčaju. Ako se vratimo na priču iz Bloomingdale-a, slika je zastrašujuća. Kao da se evolucija okrenula unazad, kao da se pred krinkom napredovanja odvija strahovita degeneracija. Značenje se ostavlja po strani kao prepolagano sredstvo idealne interakcije. Cilj je posve isključiti razumijevanje, vratiti se na razgovor gestama, još jednostavnije nego u ono razdoblje iz Habermasovog opisa. Habermasova se razvojna seme ne zaustavlja pri opisnom stupnju. Od razumijevanja i odgovora napredujemo do posve racionalne komunikacije. Evo principa komunikativne racionalnosti. Utemeljujući racionalnost nekog iskaza na tomu da li ga je moguće kritizirati ili obrazložiti, na tom stupnju nije dovoljno shvatiti značenje onog što je rečeno. Morate razumjeti razloge i potencijalne slabosti rečenog. Na ovom naprednom stupnju idealni dijalog naluk je debati, središnja pretpostavka racionalnosti. Iskazi se mogu suprotstaviti kritici. Komunikacija je racionalna samo onda kada sadrži ovaj element rasprave ili mogućnosti raspravljanja. Dakako da su kritika i suprotstavljanje uglavnom prešutne ili implicirane ili zaobiđene, ali tu su u pričuvi čekajući da ih netko pokrene. Nije moguće tvrditi da razumijete što je netko rekao ako niste u stanju reći zašto se slažete ili ne slažete. Jezički čin shvaćamo kada znamo što ga čini prihvatljivim. S Habermasovog stajališta najgore svojstvo mobilnog ideala je u tome što ne ostavlja nikakvo mjesto za kritiku, nikakav prostor za postizanje istinske suglasnosti. Do valjanog argumenta se može doći samo na temelju suočavanja s prigovorama i odgovaranjem na pitanje. U mobilnoj komunikaciji nema razloga niti prostora da ih se navodi. Naprotiv, želite ono što želite i glas će vam to odobriti ako možete platiti. Kao način potrošnje to je sasvim u redu, ali kao model komuniciranja, možda smatrate, kao što smatram i ja, da Habermas prenaglašava ulogu kritike u idealnoj komunikaciji. Možete se vratiti Heideggeru i naći alternativnu verziju idealnog odgovora i njome procijeniti mobilni scenarij. U usporedbi s mobilnom verzijom Heideggeru i Habermasu je mnogo toga zajedničko. Ujedno uzvraćanje kao odgovor ponajprije slijedi direktno iz razumijevanja u subitku već podijeljenog, o čemu govora. Ovdje možda nema Habermasovog naglaska na razlozima, ali ima osjećaja za dubinu veze. Ima nečeg iza odgovora. Ključno je razumijevanje, a to je suštinska veza između Habermasa i Heideggera, veza koja će biti s obzirom na mobilnu viziju sve značajnija. U scenariju širenja mobitela komunikacija je dobra onda kada inteligentan odgovor dovede što brže do željenog rezultata.
U Heideggerovom scenariju komunikacija je dobra kada se glasovi odgovora javljaju blizu početnog iskaza, kada su blizu u vremenu i prostoru i prije svega blizu u ljudskom razumijevanju. Što je razmak između odgovora inicijalnog glasa veći, to smo udaljeniji od ideala. Ova bliskost ne mora nužno značiti suglasnost, ali mora značiti razumijevanje. Ono što je za Heideggera razumljenje jest bliskost odgovarajućeg i početnog glasa. Bliskost znači u dodiru. Raskaz se tiče vremena i prostora. Za Heideggera metafora je prostorna. Odgovor se pojavljuje blizu izvornika. Za mobiliziranu komunikaciju ideal je izražen vremenski. Odgovor dolazi što brže nakon zahtjeva, jer zahtjev je ono što u tom scenariju izgovara prvi glas. Habermas zadržava Heideggerov ideal bliskosti, ali dodaje osjećaj raspravljanja razlike. U svakom se slučaju filozofski idealni scenarij čini polagani, oprezni, glas odgovara, ne žuri, traži put. I mobilizatori i filozofi odbacuju mnogo onoga što se smatra običnim komuniciranjem kao nedovoljno dobrim, neuspjelim. Za mobitelaže odgovori su često prepolagani, a možda i zahtjevi nisu uvijek dovoljno jasni. Promatrano sa stajališta filozofa, odgovori su previše brzi i nema dovoljno vremena za postizanje razumijevanja. Ovo je ključno. Obje škole, da ih tako nazovemo, smatraju obično komuniciranje nesavršenim ili nešto pozitivnije kao što je moguće usavršiti. Mobilizacija nastoji poboljšati obično komuniciranje pružajući nove kanale, pojednostavljujući istinsko značenje poruke, skraćujući vrijeme za odgovor, a filozofi bi htjeli da komunikacija bude stupnjevita, opterećena traženjem razumijevanja. Heidegger dodaje još i samo onaj tko već razumije, može slušati. Bliskost postoji prije istinskog slušanja. Drugim riječima, ljudi većinu vremena i ne slušaju jedan drugog. Opet se javlja osjećaj da se nešto polagano zatvara, da je teško uspostaviti stvaran kontakt. Mogli bismo reći kako su i mobitelaši i filozofi revolucionarni u svojem pristupu komunikaciji. Jedni i drugi smatraju normalno prihvaćeno komuniciranje nedostatnim, nečim što ne koristi svoje vlastite mogućnosti. Mogli bismo ih smatrati rivalima u utopijskom pristupu komunikaciji, sukobljenim idealima. Znanje je značajno za obje utopije, zato što je vrijednost komunikacije svuda povezana s vrijednošću znanja. Što naučava komunikacija, informacija i razumijevanje? Često se govori kako ulazimo u razdoblje informacije. Sve donedavno istaknuti primjer ili simbol razdoblja informacije bio je internet, kao vid kompjutora. Sada se čini da će mobitel prevladati i prodrijeti internet svojem carstvu komuniciranja. Može se dogoditi da će najutjecajniji aspekt mobilizacije biti redefiniranje informacijskog razdoblja, a tako i budućnosti koju naše društvo nastoji pretpostaviti. Evo ključnog primjera s negativnom poentom. Što će više telefona biti osposobljeno za programiranje i komuniciranje s internetom te za prenošenje informacija s mreže, bit će više i prilika za kompjutorske viruse. New York Times, 8. lipnja 2000. Ovo komuniciranje znači uspostavljanje veze, ulaženje u mrežu. I opet je sprava ona koja je osposobljena za komuniciranje u novom jeziku. Drugi u tom komuniciranju jest mreža, ne osoba. Dakako, može se svašta dobroga dogoditi i ja sam ću sve to vjerojatno isto upotrebljavati. Ali o tomu se upravo radi. Te će dobre stvari dati vjerodostojnost jeziku kampanje koja okružuje mobitel. Za tehnologiju njezine prednosti nipošto nije potrebno da budu zamotani u ovaj određeni model komuniciranja. Moguće je zamisliti svakakve vrste alternativa, zapravo samo treba usporediti način kako se pojavio i razvio internet s načinom na koji je sada prezentira mobitel. Da mobitel budućnosti nije tako doista privlačno i snažno sredstvo, ništa od toga doista ne bi bilo važno, ali mobitel će biti veoma značajan te su ideje u vezi s njim također značajne. Kada neko društvo prihvati neku tehnologiju, neizmjerno će biti širenje s njom povezanih ideja, slika i načina mišljenja. U ovom trenutku ti se načini mišljenja vrte oko redefiniranja komunikacije kao mogućnost same sprave, a s time je povezano i redefiniranje znanja kao informacija, jer
je to ono što se može zamisliti kao nešto što uvire u spravu pomoću komuniciranja. Drugim riječima, potencijalna tragedija je u tome da se ova prebogata tehnologija sabija u siromašenu viziju, a to je značajno jer se poklapa s nizom drugih snažnih trendova u obrazovanju, u definiranju rada i demokracije same. Učenje se redefinira kao dio novog modela komunikacije. Učenje sada pretpostavlja dolaženje do prave informacije što je brže moguće. S obrazovanje i obuka onda se uklapaju u širu viziju ove vrste. Korisnici se mogu uključiti na osobite web stranice i oblikovati usluge koje će dobiti posredstvom telefona. Specifična će im informacija dotoriti u određeno vrijeme. Naš je osnovni cilj da svatko i svuda u svako vrijeme dobije krajnje osobno prinuđeno informacije izravno od Reutersa. New York Times, 12. siječnja 2000. Učenje je prema tom scenariju proces osiguravanja da prava informacija dođe do nas što je brže moguće. Tako komunikacija ulazi u igru kao proces kojim se informacija upućuje na pravi naslov i isporučuje na što manje odgode. U idealnom slučaju informacija bi bila poslana, bilo to školi ili univerzitetu, piscu ili nakladniku, televizijskoj postaji ili novinama, kao FedEx pošiljke uz jamstvo službe. Stara filozofija prošlog stoljeća osigurava osnov za drugačije viđenje znanja i komuniciranja. Možda bismo s nešto više pesimizma mogli reći kako nam stari filozofi govori što će se sve izgubiti redefiniranjem obrazovanja i znanja. Habermas se najviše bavi tim pitanjima kao dijelom zaokupljenosti racionalnošću, potencijalom što ga ljudi imaju kako bi radili stvari na način koji mogu navesti dobre razloge. Racionalnost ima manje veze s posjedovanjem znanja, a više s tim kako subjekti koji govore i djeluju stječu koriste znanje. Teško je naći veću suprotnost u odnosu na modelu u kojem se informacija dotura na ispravno ciljani način. Umjesto toga imate ideju procesa u kojem se ljudi aktivni u potrazi za znanjem kao dijela šire procesa uzajamnog razumijevanja. U mobitelskom scenariju smatra se kako je učenje to efikasnije što više informacija usvajamo. No Habermas se bavi time kako ljudi zadobijaju znanje i kako ga koriste. Prema njegovoj teoriji dvije osobe mogu biti posjeduju iste informacije, ali jedna od njih dobijaju na mnogo bogatiji i povlašteniji način od druge. Određenije osoba koja je zadobila znanje posredstvom istinskog dijaloga može imati bogatije razumijevanje od nekog koji je prikupio činjenice na najbrži mogući način. Suprotnost se opet može sagledati u terminima rivalizirajućih utopijskih vizija. Mobitelska utopija zamišlja izravan pristup upravo onoj informaciji koja zadovoljava vaše izravne potrebe. Tu je najbitnije efikasno dobijanje i zaposjedanje. Za razliku od tog, filozof se zaustavlja, razmatra proces pridobijanja upravo onaj stupanj što ga mobitel minimalizira. Drugim riječima, Habermas ne bi smatrao da je dobijanje maksimalne informacije u minimalnom vremenu dobra definicija učenja. No, to je definicija sadržana u mobilnoj retorici doturanja činjenica i brzog pristupa. Suprotnost param Habermasa je utoliko značajna što se mobitelski model sasvim dobro uklapa i te kako utjecajne pristupe obrazovanju, politici i medijima. Primjerice, korištenje testova zahtijevaju od učitelja suđenje nalik na mobitelski uzor, a ne na filozofsku alternativu. Mobitelski univerzitet bio bi jako različit od onog utemljenog na komunikativnoj racionalnosti. Tvrtka koja obučava svoje uposlene doturajući im informacije veoma se razlikuje od tvrtke koja bi ostavila bar nešto prostora za uzajamno sporazumijevanje. Država koja se obraća građanima po modelu mobilizacije sasvim bi drugačije obavljala izbore nego država koja bi nastojala ostaviti prostora za kritiku i novi konsenzus. Čini se i više nego vjerojatnim kako će naše izborne kampanje sadržavati sve točnije i točnije ciljanu informaciju. Ulazimo očito u razdoblje M politike, a ostavljamo iza sebe, ako ništa drugo, onda barem ideal komunikativnog stila političkog života. Ukoliko se vratimo vremenski još malo dalje do Heideggera, naići ćemo na korijene onog o čemu govori Habermas i na još veću suprotnost mobitelskom tretiranju znanja. Za Heideggera komunikacija je dio šireg fenomena koji on nazivlje govorom. Komuniciranje je izražavanje govora.
U toj rečenici govor se čini nečim dosta tajanstvenim. Vidimo da za Heideggera govor ima vezu s jednom vrstom znanja. Govor je artikulacija razumljivosti. Govor je svaki način na koji ljudi izražavaju svoje osjećaj da je svijet razumljiv, da je stanovito iskustvo svijeta smisleno. Za Heideggera komunikacija je proces u kojem ljudi dijeli i ohrabruju svoje osjećaj da se svijet može razumjeti, da njihovo iskustvo ima značenje. Bez svakog komuniciranja ljudi bi izgubili povjerenje u mogućnosti shvaćanja vlastitog iskustva svijeta. Za osobu koja ne može komunicirati, svijet će biti neprovidan. Društvo koje ne komunicira neće pružiti svojim članovima šansu da osjećaju kako se njihova iskustva stapaju u suvislu cjelinu. Obrazovanje bi prema tome stavu bilo upravo podupiranje osjećaja razumljivosti otvarajući linije komuniciranja. U pisanju o komuniciranju i znanju Heidegger nije ignorirao pojam komunikacije. Evo njegovog dosta složenog stava. Iskazujuće je saopćenje, na primjer obavještenje, poseban je slučaj ekstencijalno, načelno, svačinog obavještenja. U njemu se konstituira artikulacija razumijevajućeg skupa bitka. Na što su oni to misli? Prevedeno na naš kontekst govori i kako primanje i davanje informacija treba smatrati samo malim aspektom šireg procesa komunikacije i šireg polja razumijevanja. U Heideggerovim terminima model mobilizacije prijeti da sporedni dio komuniciranja pretvori u glavni. Naravno, informacije se razmjenjuju, ali to je dio šireg procesa u kojem ljudi nastoje podijeliti svoj osjećaj postojanja. Sve u svemu, čini mi se kako postmoderni susret nove mobitelske kulture i stare filozofije komuniciranja navodi na neke pesimističke zaključke. Izvjesno je Heidegger i Habermas ukazuju na gubitke koji mogu pratiti napredovanje u 21. stoljeću, ali ima naznake alternative, doista utopijskog zaključka. Mobitelska se tehnologija očito neće isključiti. Razvit će se u najrazličitijim pravicima. No zar ta tehnologija mora biti upakirana u mobitelski koncept komuniciranja? Možemo li imati mobitele bez mobitelizacije? Bismo li mogli, na primjer, povezati nove informacijske tehnologije sa starim modelima govorenja i djelovanja subjekta u stjecanju znanja? U tom kratkom pogledu u utopiju možda bismo mogli povezati mobilnu telefoniju s bogatijim i ljudskim osjećajem za proces komuniciranja i za način kako se komuniciranjem uči. Kako je budućnost komuniciranja? Vrijednost ili novac? Utopijska se slika, međutim, ne čini mogućim rješenjem. Naprotiv, mobilizacija, čitava atmosfera reklamiranja pretvara mobilnu tehnologiju u simbol veoma skučne vizije modernizacije. Mobitel je simbol budućnosti na početku novog milenija. U tom simbolu novac počinje ovladati mnogim područjima koja se u 20. stoljeću nisu dala. Kao i svaki drugi proizvod na tržištu, mobitel ima naravno izravno nuđenje povoljne cijene. Jednostavan način komuniciranja koji je financijski povoljan. Čak i ovdje vidimo naznaku dubljeg značenja. Komuniciranje se sve više određuje novce, kao tekstimetrom. Naravno, neke od komunikacija su se oduvijek događale uz vrijeme je novac. No, sada će izračunavanje cijene biti vrlo izravan dio svakodnevnog kontakta i na poslu i van njega. Kako se potrošilo u raspravljanju od koliko se potrošilo u raspravljanju od 5 minuta, koliko su stvari dogovorilo, kakva su mjeća zadobljena, koliko je kupaca servisirano. Pitanje je hoće li biti gdje ostati prostor za komuniciranje koja nije financijski povoljan, koji se ne može shvatiti u analogiji s financijskom pogodnošću. Zar će jedini test komuniciranja biti koliko košta? Izgledi za one koji su još uvijek vezani u stare modele dijaloga nisu dobri. U jeziku mobitelizacije novo doba je tek počelo. Ovaj predmet, nekada telefona, sada se više sprava, kao da namjerava unijeti u 21. stoljeću ideju kako komunikacija predstavlja pod vrstu razmjene te naravno podliježe vlasti novca. Onima koji su još uvijek povezani uz e-trgovinu, zaboravite. Najnovije je m-trgovina, m kao mobitel. Ovdje zaista vrijedi za značenje mobitela u onom m je promjenu m-commerce.
Sada se naprosto radi o novcu. Mobilizira se novac. To je priča dolazećeg stoljeća. Može se dogoditi da ta mobilizacija govorenja, komunikacije, informacije bude samo stepenica na putu u najveću mobilizaciju. Ubrzavanje će razmjene biti vodeća metafora u svijetu financija. Uz obećanje ovakve vrste, vaš celularni telefon ili priručni organizator postaće elektronskom lisnicom. New York Times, 2. ožujka 2000. Dobija se osjećaj magičnosti, preobražavanja, metamorfoze, predmet kao da će svakog časa oživjeti. Rađaju se nove kategorije. Što se događa kada su i vaša sprava za komuniciranje i vaš podsjetnik i vaš izvor novaca jedan predmet? M sprava uvodi novu igru. Zatrtava se nova koncepcija svakodnevnice, a u srcu ove nove koncepcije novi pojam komuniciranja. Mobiliziranje komunikacije pokazuje se kao prethodnica, nužni preduvjet za ovo veće mobiliziranje svakodnevnice. M je obilježje za novi poredak u svakidašnjem životu, brže, oštrije, urednije. Stara nam filozofija pruža drugačiju perspektivu iste budućnosti. Najprije, kod Habermasa postoji ideja kako su promjene u komunikaciji dio novog društva, ali taj se proces smatra dvosmislenim i često destruktivnim. Koordiniranje djelovanja pomiče se na područje jezika na upravljajuće prenosnike poput moći i novca. Ovi prenosnici sazdani su na svrhovito racionalnom stavu. A Habermas tu nije ni znao za svijet M trgovine. M budućnost ide mnogo dalje od djelovanja što ga je pretpostavio. U pojmovima ove filozofije očekuje nas budućnost u kojoj su moć i novac progutali komuniciranje, te nije ostala nikakva posebna sfera. Ako je M naša budućnost, neće biti nikakve ideje komunikacije različite od ideje trgovine. Komuniciranje će biti isto što i razmjena novca, te će se dvije aktivnosti naprosto stopiti. Habermas smatra da je to stapanje ili preuzimanje katastrofa i to nepopravljivo. Samo zato što je ideja komunikacije za sada djelomično odvojena od moći i novca, otvara se mjesto s kojeg se ovi sustavi mogu kritizirati. Mobitel ovdje navješćuje kraj filozofije same, tradicije koja uz prekide i sučeljavanje ide od Heideggera do Habermasa. Njihove bi ideje bile odbačene novom M komunikacijom, nedostupnom njihovom mišljenju. Komunikacija bi se pretvorila u stvar puke tehnike. Pomislite samo na koliko mjesto vam se nudi upravo ovakav model komunikacije. Koliko samo imate prilika na radu i osobnom životu da naučite bolja komunikacijska umijeća, kao da su ona posve neovisna o bilo kojem sadržaju što ga želite saopćiti ili od bilo koga s kime želite govoriti. Ukoliko M komunikacija nadvlada komunikacijsko djelovanje i komunikacijsku racionalnost, to će biti kraj onog što ova filozofija nazivlje svijetom života, to jest iskustva svijeta kao življene okolice. Moj svijet, naš svijet, obdaren mojim i našim značenjem, življen iznutra, sazdan od slojeva naše interpretacije. Izvan takvog svijeta nemamo osjećaja identiteta, osobni identitet. No duboko identitet ima alternative, prije svega stil života, a M trgovina znači trijum stila života nad svijetom života. Mobitel je čak i suđena da dovede do kulturne katastrofe koju Habermas predskazuje, bez obzira da naprestanu iskazivanje svoje vizije. Društveni podsustavi i izdiferencirani posrednicima te vrste mogu se osamostaliti od svijeta života koji je odgurnut u okoliš sustava. Mobitel je bio savršeni posrednik za pretvaranje svega oko sebe u sustav, potiskujući proces dolaženja do razumijevanja, nadomještajući značenje poruke, konsenzus instrukcijom u uvid informacijom. Tom bi proces svijet života bio gurnut na stranu. Bili bismo koordinirani, ali ne i povezani u obuhvatnoj mreži sustava za rad i potrošnju, učenje i druženje. Došlo bi do tehniziranja svijeta života. Ova je terminologija nespretna, gotovo je primjer onog protiv čega se buni, gubitka spontanog razumijevanja. Ali na svoj način Habermas zamišlja svijet u kojem se ne može napraviti razlika između transakcije kreditnom karticom ili razgovora, ili svijet u kojem je idealna konverzacija želi nalokovati uvjetima za transakciju kreditnom karticom. To bi također bio svijet u kojem je vaš dnevnik vaša lisnica,
Konačno se vaš novac i vaš život neće moći razlikovati. Suočeni s previše poruka, morat ćemo se odlučiti za dobar stil života umjesto za dobar život, o kojem filozofi govore sve od klasičnih vremena. Parafrazirajući Habermasa, mogli bismo reći kako je presudno pitanje koliko svijeta mora ostati izvan svijeta života. Ako je svijet života prostor u kojem dajemo iskustvu naše vlastito značenje, ne kao izolirane individue, nego u suvislom dijalogu s drugima, onda ima mnogo razloga da kažemo kao se za svaku osobu svijet života smanjuje. Sve veći i veći dijelovi našeg života bit će živjeni u prostoru sustava kojem će efikasno i minimalno razumijevanje poruka nadomjestiti polagani i neuredni proces dijaloga. Padaju mi na pamet dva primjera, jedan javni i jedan osobni. Javni primjer je izvijesti, a vraća nas vozačima kamiona i njihovoj mobitelskoj revoluciji. Svoj ste mobitel mogli iskoristiti i zato da se upoznate s vladinim spiskom zatvorenih benzinskih stanica u rujnu 2000. No u srcu tog sukoba i mnogih drugih koji su se dogodili u međuvremenu, dok vam je ova knjiga došla u ruke, je zid tišine. Nema čak ni naznake kontakta među danim protagonistima. Poruke su dobre za što brže uspostavljanje konfrontacije i zato da smo informirani o njoj. Možete svoj mobitel koristiti da pošaljete e-mail ili m-mail o svojim stavima BBC-u. U romanu Middlemarch George Eliot je pisala o buci koja je s onu stranu šutnje. Ovdje je možda tišina koja se nalazi s one strane buke poruka. Možda bi još uvijek bilo dobro porazgovarati. Ponekad čak i ako je često prekrasno što možemo tako brzo komunicirati. Čini se kako nitko nije spreman riskirati nepreglednost otvorenog dijaloga. Kako uopće razgovarati s takvim ljudima što su na drugoj strani? Samo brza poruka u uho ili na ekranu može riješiti spor. No, zaprepašćuje, sporovi nikako ne nestanu. Istog dana kada je benzinska kriza dostigla vrhunac, izvještava se o granatiranju u Belfastu. Zar vrijeme razgovora nije doista prošlo? Zar ti ljudi još uvijek nisu dobili poruku? Osobni se primjer tiče onog što filozof Jacques Derrida nazivlja prostorom univerziteta. Kada završim tečaj predavanja, dajem studentima formulare da dobijem feedback. To dobro zvuči kao demokratski proces, no pogledajte formulare. Postoji lista bodova kvadratići za vaš križić. Je li vas zanimalo da ili ne, od 1 do 5? Jeste li mogli razumjeti? Da li je predavanje bilo u skladu s udžbenikom? Formulari su brižljivo napravljeni i jamče anonimnost kako ne bi bilo osjećivanja ili možda podmićivanja. Zapljuskuje vas plima brojki. Vaš indeks interesa za povijest književnosti je samo 2,7 ove godine, ali za javnost u modernoj tragediji ste dobili 3,7. Sve bi to moglo biti u redu kao uvod u dijalog, ali kao i uvijek u svijetu mobiliziranog mnijenja, to je nadomjestak za dijalog. Formular za feedback rođen je iz očaja, na svoj mali način očaja zbog nemogućnosti da ikada imamo pravog dodira s toliko mnogo ljudi i preko provalije vlastitog interesa koja mora razdvajati studenta što ga se ocjenjuje od njegovog ocjenjivača. I to je buka s onom stranu duboke šutnje. Na kraju krajeva, predmet ovog postmodernog susreta jest budućnost. Budućnost zamišljena u terminima komunikacije. Ponekad se mobitelska promocija hvali budućnošću, kao svako drugo reklamiranje, obećavajući lepezu usluga koja će bezično komuniciranje dovesti do nove dimenzije. Ponekad pak retorika mobilizacije ide mnogo dalje od tog reklamnog napuhavanja i zalazi u teoriju modernih utopija, pogotovo u trenucima što smo ih uvodno razmatrali. Danas bežični telefoni daju više od 94 miliona ljudi ili jednom od troje ljudi u SAD-u slobodu komuniciranja, kako god zažele i gdje god to zažele. Nokia, izvještaj za novinstvo 12. srpnja 2000. Staromodna riječ bežično, wireless, u engleskoj je nekada značila radio, a ovdje se ponovno koristi kao simbol novog utopijskog sna u svijetu bez žica, gdje sloboda znači moć komuniciranja pod svojim uvjetima kada god i gdje god to poželjeli. To je snažna slika M budućnosti.
u ovom našem susretu ova M budućnost se definirala u dijalogu s Heideggerom, Habermasom i filozofijom autentičnog komuniciranja, od pričanja i govora do komunikacijskog djelovanja. Ova filozofija komunikacije nije završena kao što nije završena ni mobitelska kampanja. Hoće li stara filozofija naći nove alternative M budućnosti? Nadamo se kako ćemo zadržati malo J komunikacije, gdje J znači još uvijek. Dodatak. Heidegger i Habermas, kratki prikazi. Martin Heidegger. Uvod. Martin Heidegger, rođen 1889. umro 1976. Imao je najznačajniji, a ujedno i najsporniji utjecaj na suvremenu evropsku filozofiju, na ono što se često opisuje kao kontinentalna tradicija za razliku od analitičkog pristupa angloameričke škole. Heideggerovo glavno djelo Bitak i vrijeme objavljeno je 1927. Tu je iskazao filozofijsku viziju čovjeka bačenog u svijet, u stalnoj potrazi za autentičnim identitetom. Iako se sam Heidegger približio 30. godina njemačkom fašizmu, ideja subitka i vremena bile mnogo rasprostranjenije od njegovog vlastitog pristupa, te su utjecale na mislioce iz svih političkih, moralnih i vjerskih usmjerenja 20. stoljeća. U razvoju njegovog mišljenja ističemo još djela Što je metafizika 1929. te Pismo o humanizmu 1947. Bitak i vrijeme. Ovom smo postmodernom susretu koristili Heideggerove stavove o govorenju i komunikaciji iz bitka i vremena. Heidegger je smatrao da u toj knjizi filozofiju vraća pitanju o bitku i razvio je složen opis našeg bitka u svijetu. Heidegger je vjerovao kako je zapadna filozofija izgubila dodir sa značajnim pitanjima ljudskog opstanka. Pišući nakon Prvog svjetskog rata, predočio je zahtjevnu sliku ljudskog života kao traženja značenja identiteta i bez pomoći izvanjskog autoriteta ili čvrstih vrijednosti. Heideggerovo raspravljanje o govorenju i govoru dio je njegove slike ljudske potrage za značenjem našeg vlastitog bitka. Govorenje je poznačavajuće rašlanjivanje razumljivosti bitka u svijetu, kojemu pripada subitak. Govor je širi od govorenja, uključuje sve naše vanjske i unutrašnje izraze koji igraju neku ulogu u govorenju. Nijedan pojam nije bio značajniji za moderno mišljenje od te ideje govora, diskursa. Govorenje i govor nemaju svrhu posredovanja poruka ili informacija. Nisu način da efikasnije postignemo ono što žele. Ne mora izražavati ono ja, mi. Žele naći značenje, žele postići uzajamno razumijevanje, žele izraziti ljudski bitak u svijetu. Ove ideje o komuniciranju prihvatili su značajni mislioci, uključujući i Karla Jaspersa, koji je u svojoj filozofiji 1932. dokazivao kako samo u komunikaciji čovjek može postati čovjek. Dok se Heidegger približavao nacistima, Jaspers je hrabro odbio svaku suradnju i nastavio braniti taj ideal komuniciranja koji ipak ima duboke korijene u Heideggerovim izvornim idejama o govorenju i govoru. Jürgen Habermas, uvod. Nakon objavljivanja monumentalne dvotomne teorije komunikativnog djelovanja 1981. Jürgen Habermas postaje veoma utjecajan u suvremenom mišljenju. Habermas smatra da je tu utemeljio društvenu znanost u teoriju komunikacije. Ova se sociološka teorija izravno nastavlja na Maxa Webera i Teodora Adorna. Habermas pripada tradiciji demokratske ljevice, te je viđeni kritičar nasljeđa fašizma u Njemačkoj i šire. Ali po svojoj središnjoj viziji Habermasovo djelo također razvija Heideggerovu priču prema kojoj govorenje nastaje iz ljudske potrage za smislom, a ne tek za posredovanje korisnih poruka. Habermas priznaje svoje kritičko sučeljavanje s Heideggerom u filozofskom diskursu moderne, u kojemu prema svojim mišljenjem otkriva izgubljenu priliku što je njegov prethodnik previdio u svojem sustavu. Nastavak Habermasove argumentacije nalazimo u dijelu Fakticitet u norm, u kojemu posebno
istražuje etičke i pravne implikacije svoje ideje komunikativnog djelovanja. Teorija komunikativnog djelovanja. Habermas započinje pitanjem što znači kada kažemo da su neka osoba, djelo ili način života racionalni. Njegova je krajnja namjera izložiti evoluciju modernog društva u terminima različitih načina da se bude racionalan i da se postane racionalniji. Za Habermasa postati modernijim znači postati racionalnijim, što zvuči dosta optimistički, pa čak i nekritički. No Habermas strogo razlikuje dva načina racionalnosti. Prvi je instrumentalna racionalnost, koja je zaokupljena uspješnim samoodržavanjem, to jest uspješnim ostvarivanjem vlastitog interesa. Nasprot ovoj racionalnosti postoji komunikativna racionalnost. Komunikativna racionalnost nije definirana suparničkom borbom za naše vlastite interese i ciljeve. Nije izmišljanje strategija kako uspjeti. Traži postizanje uzajamnog razumijevanja posredstvom jezika i drugih načina komuniciranja. Traži otvorenost za kritiku i sposobnost navođenja dobrih razloga za naša vjerovanja, odluke i djela. Komunikativno djelovanje zasnovano je na racionalnosti suglasnosti ovakve vrste, postignuta je ili zbiljskim dijalogom ili drugim sredstvima ostvarivanja uzajamnog razumijevanja. Prema Habermasovoj teoriji, komunikativna racionalnost ima potencijal stvaranja društva koje je modernije u smislu da je otvorenije, no drži da je suparnička instrumentalna racionalnost u usponu stvarajući društvo koje je moderno utoliko što je efikasnije u ispunjavanju ciljeva vladajućih ili zadovoljavanja potreba novčarskih sustava. Habermas je stvorio novi način kritiziranja modernog društva u kojemu je se mnoge ideje i vrijednosti vezane uz političku intelektualnu ljevicu kombiniraju s idejom komuniciranja duboko ukorijenjenom u Heideggeru.